Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli u novi video. Da li ste vi posmatrali sebe, kako se ponašate, kako djelujete kada u vaš život uđe neki problem ili neki izazov? Nažalost, mnogi ljudi razmišljaju katastrofično. U svom umu kreiraju najgore moguće scenarije, šta će se desiti ako ne riješe taj svoj problem, ako ne izađu iz tog svog izazova. Kreiraju strašne scenarije koji nisu ni malo lijepi, ni malo divni. Umjesto da svu svoju pažnju, energiju usmjeri na rješavanje problema, da taj svoj problem pretvori u rješenje, da taj svoj problem pretvori u neki cilj. Cilj koji će ih motivisati, pokretati, da poduzimaju određene korake, određene akcije. Međutim, navika je čudo jer ljudi su navikli da o problemu razmišljaju na način da ga detaljno analiziraju u smislu kako je taj problem nastao, ko su učesnici u kreiranju tog problema, u kreiranju tog izazova, idu u prošlost, ali ne fokusiraju se i ne usmjeravaju svoju energiju na rješenje. Ne razmišljaju u pravcu izlaska iz tog začaranog kruga negativnih misli. Ne razmišljaju o tome koje korake mogu da poduzmu. Šta mogu da urade da se izbave iz te neugodne, neželjene situacije. Ne razmišljaju na način da trebaju svu svoju energiju usmjeriti na rješavanje problema, nego energiju usmjeravaju na sam problem, a ne na rješenje. A čemu dajete pažnju, čemu dajete energiju, to sve više i više raste. Vi samo dajete intenzitet i snagu, jačinu tom svom problemu, umjesto da smanjite jačinu, energiju tog svog problema, a da date na snazi rješenju, da se pozabavite rješenjem. Zapitajte se, dragi ljudi, šta želim umjesto toga? Šta želim umjesto toga što ne želim? Umjesto te neugodne situacije, umjesto tog problema, umjesto tog izazova? Zatim se zapitajte, dragi ljudi, šta možete poduzeti? Koje korake, koje akcije da poduzmete da se izbavite iz te neugodne situacije? Zatim razmislite ko bi vam mogao da pomogne da riješite taj svoj problem. Šta već danas možete da uradite da se maknete iz tog svog problema? Promišljajte i o tome kakav će vaš život izgledati ako ostanete na mjestu gdje se sada. Ako ne budete poduzeli nijedan korak, ako nastavite samo da pričate o problemu, a ne da rješavate to što vas muči, tišti, ne rješavate taj svoj problem, izazov. Promislite kakav će vaš život biti ako ne riješite tu vašu situaciju, ne riješite vaš problem. A onda promislite kako bi vaš život bio divan, fenomenalan, da tog problema nema u vašem životu. Sigurna sam da ta ideja kako bi vaš život izgledao divno, fenomenalno, bez tog problema je jako primamljiva i da će vas ona pokrenuti, motivisati da poduzimate određene korake, da sami rješavate svoj problem ili ćete potražiti pomoć nekih ljudi ako problem ne možete da riješite sami. Ovo su, dragi ljudi, jako moćna pitanja, pokretačka pitanja. Primijenite ih i sigurno ćete imati benefite. Koristit će vam, pomoći će vam da riješite vaš problem, izazov,
da izađete iz neke situacije koja se vama ne dopada. Opet ponavljam, mnogo puta sam to kazala da je metoda pisanja jako moćna metoda. Stoga, dragi ljudi, možete pisati na papir, možete napisati moj problem je taj i taj. I onda odgovorite sebi šta želim umjesto ovoga, šta želim umjesto ovog problema. Pa pišete umjesto ovog problema želim to i to. Koje korake mogu poduzeti? Pa napišete korak. Ko vam se može pomoći? Napišete imena osoba koje vam mogu pomoći. Zatim promislite i napišite kako će vaš život izgledati ako ostanete tu gdje jeste, ako ne poduzmete ništa. A kako bi vaš život mogao biti divan, fenomenalan ako izađete iz tog problema, iz te situacije. Znači, sve to u sebi lijepo možete napisati na papir. Imat ćete jasnoću svoga puta. Šta trebate uraditi? Prvo, šta želite umjesto toga i svu svoju pažnju, energiju, aktivnosti usmjeriti ka pravcu onoga što uistinu želite. Poduzimat ćete te korake, tražit ćete način da izađete iz svega toga. Dragi ljudi, ako vam se video svidio, možete staviti like, možete ga podijeliti. A ako do sada niste zapratili moj YouTube kanal, možete uraditi i sada tako što ćete pritisnuti subscribe i zvonce kako biste svaki put primili obavijest kada postavim novi video. A mi se vidimo u narednom videu sa nekom drugom temom. Pozdrav!